ću ja snimat. Sjećam se dvije vrlo interesantne i lijepe stvari koje vezujem za period rata. Jedna od te dvije stvari bila je prelijepa tišina, tako da sam sa prozora svoje kuće koja se ne nalazi baš tako blizu ovog mjesta mogao čuti miljazgu koja prelpiše ovuda. Druga stvar bio je mrak i Sarajevske ulice po noći. U svim tim šetnjama uvijek sam se rado prisjećao jedne rečenice svog dragog prijatelja koji mi on opet rekao u jednoj od istih takvih večeri, a rekao je noći mi moramo da svijetlimo. Nakon života pod svijećama, kandilama i sličnim spravama, bio sam prisutan u glavnoj ulici kada je nakon dugo vremena ponovo puštena u rad javna rasvjeta. Atmosfera me je podsjetila na situaciju kad padne gol na utakmici. Ljudi su oduševljeni, vrištali, čuju se čak i oni iz stanova koji su to proslavljali, a ja sam tu čitavu noć proveo sjedeći na trotoaru te glavne ulice, gledajući ta svjetla, a usput sam bio i sretan što neku od svojih noćnih šetnji neću završiti u nekoj od rupa. Nalazim se u ulici Hamdije Krišljakovića, mog dede, inače poznatog bosanskog historičara, koji je u jednoj od svojih mnogobrojnih knjiga ostavio i podatak da je Begova džamija, koja je jedan od simbola Sarajeva, bila je prva džamija na svijetu sa električnom rasvjetom. Sada, u mjesecu Ramazanu, paljenja svjetala na sarajevskim džamijama označavaju vrijeme početka iftara, što znači vrijeme kada se možemo prepustiti ovim svjetovnim blagodatima. Znaš da se Ronaldo začudio što Del Piero ne igra u reprezentaciji italijanskoj. Čuo? Začudi se. I mene Boga začudi. Rekao kako to? Što mu kažeš? Pa eto nije. Malo mi bolji. Del Piero, znaš kak je god dao. I ne igra u reprezentaciji. Ma ono igra ako razina. Eto, dobro me. Ma imaju on dva igrača, kakvi hoćeš. Ma nema kod Del Piera, znaš, oni možda im najbolji. Ne ti ne voliš toga doma? Stvarno? Na bome se volio. Bog me svolio. Nikad spontanije gitara. Spontanijeg i ljepšeg. Se kod mene pretplatiš na internet? Evo nek ti sajno pretplati. Džaba internet. A, Ozbiljno, je to neki studentski... a nije nikad zauzeta linija. Jel, ozbiljno? Kože Ima sam. A što ću se pretplaćivati ako je džaba? Gdje sam na niskim, majke?
Pa buretu se pretplatiš. Da on ti sredi da to džaba bude. Dobit ćeš i nevidljivu, plus nevidljiva telefonska kartica. Možeš zvati koliko hoćeš. Moraš imat u blizini kuće telefonsku govornicu. I laptop. Da nema svjetlosti, ništa ne bi postojalo, sve bi bilo nevidljivo. A ja kao skromni zvijezdoznanac sam zamoljen da nešto kažem o tome, o svjetlosti. Znači o toj relaciji između zvijezda i svjetlosti. Najbliža zvijezda planeti Zemlji je udaljena od nje nekih 70 svjetlosnih godina, što znači da mi kada gledamo tu zvijezdu, mi nju vidimo kakva je ona bila prije 70 godina. Što znači da ona možda sad u ovom trenutku uopšte ne postoji, ali za nas postoji. I to me uvijek fasciniralo, što znači da ta svjetlost